Danas ću, moji dragi gledatelji, preporučiti jednu savršenu biljku koju veliki broj vas itekako zna, samo što ne znate da je savršena za zdravlje, generalno specijalno za sami dijabetes. Danas ćemo govoriti o cimetu kao čudesnom prirodnom lijeku za kontrolu samoga dijabetesa i ako pratite današnju emisiju saznaćete sve što trebate o dijabetesu i utjecaju cimeta i kako se koristi za sprečavanje ove izuzetno teške bolesti. Dijabetes mellitus je kronična bolest karakterizirana povišenom razinom glukoze u krvi zbog poremećaja proizvodnje ili djelovanja inzulina. Glavna su dva tipa, a to je tip 1, to je autoimuna destrukcija beta stanica gušterače, što dovodi do apsolutnog manjka inzulina, i tip 2, inzulinska rezistencija i relativni manjak inzulina. To je najčešći oblik dijabetesa. Glavni problemi sa dijabetesom su hiperglikemija, što dugoročno uzrokuje oštećenje krvnih žila, živaca, bubrega i drugih organa, i vi se jako, moji dragi gledatelji, varate ako smatrate da ovo je bolest koja je super jednostavna i lagana. Ovo je treća najgora bolest trenutačno u svijetu, više od 50% osoba ima dijabetes i praktično svako se liječi potpuno pogrešno. To znači da gutate one kemijske inzuline, tablete, dajete si injekcije koje nikada ne liječe bolest, vi njih uzimate jako dugo vremena i što je više uzimate, nažalost, to neće biti jako brzo, to može biti za 5, 10, čak i 20 godina, ali imat ćete stravične posljedice uzimanja inzulina i kontrole dijabetesa. Zato vam trebaju ovakve biljke da prirodno i sigurno liječite ovakvu vrstu bolesti. Što trebate znati o cimetu? Cimet se dobiva od unutarnje kore stabla roda Cinnamomum, a najpoznatije su vrste Cinnamomum verum, takozvani pravi ili ceylonski cimet, i Cinnamomum cassia, kineski cimet. Obje vrste sadrže aktivne tvari poput cinamehadila, polifenola, flavonoida i drugih fitokemikalija, koji imaju višestruke zdravstvene koristi. Kako cimet djeluje kod dijabetesa? Cimet može povećati učinkovitost inzulina, pomažući stanicama da bolje upijaju glukozu iz krvi. Aktivni spojevi u cimetu pomažu regulaciju šećera u krvi, što je korisno za osobe sa dijabetesom tipa 2. Cimet može utjecati na enzime uključene u razgradnju ugljikohidrata, usparajući njihovu pretvorbu u glukozu i smanjujući nagle skokove šećera nakon jela. Kod dijabetesa kronična upala i oksidativni stres dodatno pogoršavaju stanje, a cimet svojim sastojcima smanjuje upalne procese i same stanice, što je nevjerojatno bitno za reći. Dragi moji gledatelji, cimet, i vi njega možete koristiti u raznim formama. Danas ću vam reći kako ćete praviti čaj od cimeta, koji su preporučene dnevne doze u kapsulama, gdje će biti bolje prirodno i sigurno kontrola dijabetesa i rezistencije na inzulin. Kako praviti čaj od cimeta? Treba vam jedan štapić cimeta ili jedna čajna žižica mljevenoga cimeta. Preliti sa 250 ml vrele vode, ostaviti da odstoji 10 minuta. Procijediti i piti 1 do 2 puta dnevno. Kao dodaci prehrani imate tablete i kapsule sa ekstraktom cimenta. Preporučena dnevna doza je 500 mg do 2 grama dnevno, ovisno o koncentraciji. Preporučuje se uzimati redovito, uvijek konsultirajući samoga liječnika, što je jako bitno za reći. Nekoliko jako bitnih informacija. Naravno, svi vi koji želite ozbiljno liječiti dijabetes, to se javite u moju ordinaciju i onda vam ja radim program prirodnog liječenja. Što najčešće nikada nećete napraviti, onda u minimalnoj koncentraciji, u minimalnom razmišljanju trebate voditi računa da vaše liječenje bude sa vašim stručnjacima kojima vjerujete. U najvećem ste problemu svi koji već gutate tablete, lijekove ili inzulin, praktično prirodne lijekove ne smijete uzimati bez suradnje sa vašim medicinskim stručnjacima. To je nažalost istina, jer vi ako uzimate kemijske lijekove i onda pokušate uzeti prirodne lijekove, dolazi do apsolutno velikih problema, zato to ne smijete raditi. Ovo bi vam najčešće preporučio kao prirodno liječenje kontrola inzulina bez korištenja kemijskih sintetskih lijekova, još bolje ako imate nekoga ko može ovdje pomoći. Ono što možemo reći, mjere opreza i nus pojave. Cassia cimet sadrži velike količine kumarina, koji u većim dozama može biti toksičan za jetru, a preporučuje se češće korištenje celonskog cimeta zbog nižeg udjela kumarina. Prevelike doze mogu uzrokovati iritaciju želuca, alergije i interakcije sa lijekovima. A cimet može pojačati učinak antidijabetičkih lijekova, što povećava rizik od hipoglikemije. Posebna je opreznost i nadzor liječnika, a trudnoća i doljenje, znači preporučuje se umjereno korištenje u savjet medicinskih stručnjaka. I to vam govori, moji dragi gledatelji, u najvećem broju slučajeva, dakle, želite kupiti ceylonski cimet, ne onaj kineski cimet, nego ceylonski cimet, on je puno bolja verzija za vaše zdravlje.
Postoji mnogi problemi koje si možete sami stvoriti. Najčešće to radite. Prije svega ne znate, apsolutno nitko ne zna kako se kontrolira liječi dijabetes i onda uzmijete ovaj nekakav moj video zapis i potpuno pogrešno koristite sami cimet. 99% takozvanih prirodnih lijekova, tako i ovoga cimeta, su vam smeće. I onda vi jadni kupite tabletu ili cimet, ne znam, negdje u ljekarni ili u dućanu zdrave hrane ili negdje, katastrofalne kvalitete i onda imate super loš način života i onda kao uzimate malo cimeta i vaš dijabetes će nestati. Normalno da neće. Vaše liječenje mora dolaziti sa stručnim vodstvom i sa vrhunskim prirodnim lijekovima, to se morate potruditi saznati koji su vrhunski prirodni lijekovi cimeta. I kada kupite takve vrhunske prirodne lijekove i čajeve i prahove ili kapsule, tinkture, oni će vam značajno pomoći. Nažalost, njih nema puno. Nemojte biti naivni i nasjedati svim silnim reklamama, bacate enormne novce, ovi svi ostali zarađuju milijarde, potpunosti bespotrebno jer ste vi, nažalost, ne znate i onda ste očajni, onda ste bolesni, da kupujete sve i svašta putem interneta. Ne vjerujte, mene osobno reklamiraju već zadnjih 5 godina na svim kontinentima sa lažnim preparatima. Moje ime stoji na naljepnicama, ne znam, desetaka proizvoda. Bože sačuvaj, moji dragi gledatelji, svi vas varaju, svi gledaju kako da uzmu od vas novce i mene i vas, a naše najveće znanje, zapravo najveća mogućnost da budemo dobri i zdravi, da učimo i da onda znamo primjenjivati ono što vam treba. Ako vi znate bilo kakav prirodni lijek za kontrolu dijabetesa, molim vas dole ispod video zapisa, pišite, komentirajte, a ako smatrate da ovaj video zapis pomogao vama, pomognete nekom drugom, podijelite ovaj video zapis. Jedina šansa da mi pomognemo nekome drugome da se ovi video zapisi dijele. Jer vi ako sad recimo pogledate video zapis, što najčešće ćete pogledati, maknut ćete se svog razmišljanja, nikad ga nećete podijeliti, ovaj video zapis praktično će pomoći jako malom broju osoba, što je šteta. Rekao sam, dijabetes je katastrofalna kriminalna bolest, abnormalan broj ljudi i sve više ima dijabetesa. A možda bi ga mogli prevenirati korištenjem cimeta. Ako vam ovaj video zapis pomogao, podijelite ga. Ako smatrate da vam ja mogu pomoći svakodnevnim savjetima o prirodnim liječenjima, dole ispod video zapisa se pretplatite na moj kanal, pa ja ću svakodnevno vas obavještavati o čudesnim prirodnim lijekovima za sve najgore bolesti modernog čovjeka, kao što radim zadnjih 6 do 7 godina. Ukoliko želite saznati još puno prirodnih lijekova za dijabetes o kojima sam govorio na mome kanalu, pogledajte ovaj video zapis pored mene. Hvala što me pratite me dalje, Bog vas blagoslovio i vaša obitelj, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!